Dobro, treba da napravimo probe, ovo je orijentativno namješteno, ne znam je li precizno, nije baš. Znači danas probajemo kameru, prvi pokušaj, da vidimo kako to radi i kako će to funkcionirati na putovanju. Dakle, mislim da može biti visoće, malo ovako, tako bar vidimo gdje idemo. Stavimo neutralno i probamo. Tako da ćemo probati, sad vidimo kako izgleda. Prvi je utisak iznimno dobar, boja je odlična i stabilnost kamere je stvarno vrhunska. Čak i u teškim uvjetima osvjetljenja kao u ovom na slici sada, kamera se ponaša iznimno dobro. Morat ću si nabaviti support za kacigu, tako da mogu staviti kameru na kacigu da možemo vidjeti video u prvom licu. A to je gospođa koja će nas navodno odvesti u Maroko. Navodno. Prećemo cijelu Španjolsku i navodno ćemo s njom ići u Maroko. I vidjet ćemo koji dio Maroka i koliko će naš gospođa prevesti. Vidjet ćemo. Dok sam radio zadnje pripreme za putovanje, iskoristio sam u međuvremenu da zapalim vatru i da pripremim nešto hrane za večeru. Srećom drveta ne fali ovdje oko kuće, tako da dok se vatrica lagano rasplamsuje, mogu da se posvetim materijalima i stvarima koje ću nositi na put, popravcima, šivanju, čišćenju i tako dalje. Ovaj odjeća sa mnom od mog prvog motora, znači ovo je iznimno praktično, ne znam kako bi to nazvao, nekakve kao pantalone, ajmo reći. Dobra strana tih pantalona je što se lagano, iznimno lako staviti i skinuti ih, imaju dobru termičku zaštitu i nepropusne su. Mada ne izgleda tako, jeli? Ovako dok sam na nogama ne izgledaju baš nešto posebno, ali s obzirom da su zamišljene da budu nepropusne i termički dobro odbranjene samo kad sjediš na motoru. A bilo je vrijeme isto da probam šator, veći dio puta planiram spavati u šatoru, u kampovima ili jednostavno negdje u prirodi. Mada ne znam kako je to vijabilno u Maroku, ali u svakom slučaju želim imati tu opciju uvijek. A s obzirom da sam visok 1,93 m, bilo kakav šator mi je općenito malen, tako da sam kupio dupli šator. Za 2 osobe, ću reći. Evo ovdje moja kćer sa svojim prijateljima mi pomaže da stavimo unutra ovaj dušek, ne znam da se to tako zove, tako da bude komotno po noći, to mi je iznimno važno. Polovina prtljaga koju nosim je zapravo za spavanje. Nešto se kuha za gospodina prije puta. Dobro, pomalo, nije žurba. Je li laka vatra? 2, 3, 4, 5. U Španjolskoj da provjere da li je vatra dobra za kuhanje, do 10 brojiš i držiš ruku.
Noć sam proveo spavajući ispred kuće u šatoru i da vam budem iskren, ovaj je dušek iznimno odličan izum. Koje god izumi ovo, svaka mu čast. Spava se na zračnom jastuku, praktično izolirano je od poda, a osim toga iznimno svježe, zato što je valjda pun zraka, pa nekako osvježava isto i imati ispod sebe takav dušek. Upakiran šator i pripremljen sav prtljak, a krenuli smo na sljedeću destinaciju i sljedeći zadatak je zapravo bio ići kodirat, ne znam kako se kaže, rezervni ključ od motora koji je izgubio svoju šifru i nije upalio motor, jer motor ima nekako elektronsko osiguranje. Danas još uvijek izgleda nećemo izaći na put. Došao sam kodificirati jedan ključ od dva ključa koji imam. Motor ima neko elektronsko osiguranje i jedan je ključ s vremenom izgubio kodifikaciju. Tako da rekli su mi da dođem, da je 15 minuta posla iz dućana. Kad sam došao u workshop gdje se radi lik se samo nasmio, rekao mi do ponedjeljka nema ništa, danas je utorak. Tako da sam tražio alternativu. Alternativa je na neki 30 km odavde, s obzirom da sam već 40 km do ovdje dovozio samo da to oko ključa sredim. Znači, idemo u taj drugi gradić, obalski gradić, a u međuvremenu ću proći preko nekih dućana da vidim mogu kupiti suporte za GoPro da je mogu montirati na kacigu. I još sam primijetio jednu stvar, motor ovako natovaren, između brzina od 30 do 60 km/h trese se volan. Rekao mi ovdje da je to normalno zbog težine koja je iza i da pazim pri tim malim brzinama, tako da idemo. Evo nas na benzinskoj crpki koja iscrpljuje. Cijene benzina u Španjolskoj su i najvjerojatnije u cijeloj Europi teška sramota. U Maroku je jeftinije, ja mislim da je 1,30 € ili tako nešto. A ovdje ćemo sad vidjeti koliko će biti, piše da je 2 €. Vidjet ćemo koliko će biti poslije. Ajmo na točenje. Evo, 10 € ni 4 litra nisam stavio. Sramota teška, kako nas kradu. Pod razno različitim isprikama nas pljačkaju tako žestoko da je to nevjerojatno. Napunit ćemo do vrha. Ona stvar isto koja mi nije draga, depozit je iznimno mali na ovom motoru, s obzirom da je to kao nekakav motor koji bi te trebao odvesti na kraj svijeta. Ima jako malu količinu goriva. Evo, 25 €, 12 litara. Navodno ću dobiti neki sad popust unutra, živi bili pa vidimo. Sljedeći dio puta sam proveo vozeći po obali uz more, iznimno lijep vidik i odlična cesta. Baš sam se nauživao, šteta što u ovim momentima još nisam imao suport za kacigu, tako da je kamera bila montirana na prtljaži. Bueno, evo nas ovdje u drugome mehaničaru da vidimo šta će sad biti. Navodno će imati sve instrumente za kodificirati ključ, pa sad da vidimo koliko će im vremena trebati i koliko će to koštati.
Dobro, pa da probamo sad kako će biti sa ovim pogledom. Ovo bi trebalo biti dobar pogled. Očigledno je da sam uspio riješiti problem ključa. Ono što je trebalo biti 15 minuta posla pretvorilo se u sat vremena. Kablove koje su tražili za spojiti nekakav aparat da kodificiraju ključ, ti su kablovi bili skriveni ispod depozita benzina i trebali mi sat vremena da nađu gdje se nalazi taj kabel i jedan put kad su našli spoj, to su bila 2 minuta posla literalno. 27 eura, zadovoljan sam s tim jer sam očekivao barem 50 eura ili 60 sa cijenama koje su trenutno u Španjolskoj. Na putu kući sam uspio čak i naći jedan suport za montirati kameru na kacigu i ovdje se može vidjeti razlika u perspektivi i jednostavno doživjeti nekako svu tu vožnju s motorom u prvom licu. Nadam se da ću sutra izaći na putovanje konačno. Veliki pozdrav svima, čujemo se, bok.